Znači, da vi znate da sam ja 4 puta bila na Dori, znači na odabiru pjesme za Eurosong, ja doslovno stojim, sve su bile meni jako dobre, 2 je napisao Marko Tomasović, ali ova treća je bila Love, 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 koju je napisao Mario Mihaljević, koji podsjeća na Woodstock prije 50 godina, kad je Janis Joplin slala poruku cijelom svijetu, samo ljubav, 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 djeca cvijeća, ljubav može spasiti ovaj svijet, pa je ona, zapravo ja, sam izvela onaj vrisak kojim želim probuditi svijet na neki način i podsjetiti na Woodstock. Ah! Oh Lord, tell me why. Oh Lord, tell me why. The world is in cry. Only love, love, love. Znači, samo ljubav.